zapravo skrenuti pozornost na činjenicu da se ovdje radi u ova dva slučaja o dvije javne ustanove i to dvije javne ustanove koje su ključne za osiguranje javnog interesa građana Republike Hrvatske i koje su financirane javnim sredstvima građana Republike Hrvatske i kao takve imaju osobitu dužnost da čuvaju čast i ugled tih institucija, ali isto tako ulaganja hrvatskih građana u njih. To se ne događa. Dakle, imamo situaciju vrlo ozbiljnih, dokazanih, potkrepljenih optužbi za zataškavanje i neprocesuiranje slučajeva seksualnog uznemiravanja na Hrvatskoj radio televiziji koje završavaju odbijanjem uprave da se osnuje neovisno povjerenstvo koje bi žene mogle anonimno u zaštiti prijaviti šta im se i od strane koga događalo, nego se inzistira to od čelnika te institucije da se suočavaju sa vlastitim zlostavljačima, jer da je to put kojim se rješavaju stvari na HRT-u. Odbija se dakle zahtjev i sindikata novinara i nadzornog odbora da se osnuje povjerenstvo koje će omogućiti da se ova situacija riješi i da na kraju krajeva i ta uprava sa sebe spere javno, nego nastavljaju se zakopavati još dublje u situaciju eklatantnog primjera institucionalnog nasilja i stvaranja apsolutno nesigurne atmosfere za žene koje tamo rade. Ja sam zgrožena činjenicom da je moguće u Hrvatskoj, da institucije koje odgovaraju Hrvatskom saboru provode takvu vrstu nasilja. I da to i otvoreno potvrđuju. Druga stvar, da te iste institucije se ne pitaju ko će jednog dana iskoristiti taj argument da bi im zaustavio ili smanjio javno financiranje, jer će koristiti upravo argument da nisu znali upravljati javnom institucijom i da nisu znali čuvati ugled te institucije. Prijava protiv seksualnog uznemiravanja i zlostavljanja koja se događa ne samo na Hrvatskom sveučilištu, već i u drugim institucijama, kao što su to svjedočimo i HTV, ali kao što i, ne znam, i Muzej suvremene umjetnosti. Ne radi se samo o sastavnicama Zagrebačkog sveučilišta, prijave se događaju i na drugim sveučilištima. Ta lavina dakako nije se dogodila i ne događa se bez da nisu postojale prethodnice, hrabre žene i različite ženske inicijative kao i pravobraniteljica koje nisu već i ranije ne samo govorile o tome, već i prijavljivale slučajeve seksualnog zlostavljanja i silovanja. Evo, poznata su i dva slučaja od kojih je nažalost jedan okončao upravo zbog toga što ne postoji način i zakonski okvir koji bi za prijavljivanje ne bi se računalo da zločin protiv žena, to jest protiv prijavljivanja seksualnog zlostavljanja, ne može zastarjeti, pa smo svjedočili da 17 žena iz Hrvatske udruge poslodavaca nije mogla ostvariti svoje pravo za prijavu člana uprave Hrvatske udruge poslodavaca. Da kako na samom se suđenju vidjelo da su one bile u pravu i predložilo im se da naravno privatnim tužbama to riješe. Ono o čemu želimo govoriti je upravo to da ne postoje dobri instituti da bi žene mogle imati sigurno mjesto gdje bi mogle prijaviti. Kao što vidite, na primjer, u prijavi Akademije likovnih umjetnosti od 20 kazališne umjetnosti od 27 prijava, 6 prijava su žene svojim imenom i prezimenom potpisale. Ono što traže žene koje prijavljuju, traže siguran način da mogu prijaviti anonimno, da im se osigura anonimno prijavljivanje, da povjerenstva za čuvanje dostojanstva radnika ne mogu biti ta povjerenstva, jer znamo da članovi uprave, kao što to svjedočimo i na HTV-u, da dakle ne mogu oni određivati tko će biti čelnik takvog povjerenstva. Dobar dan. Kao što je dakle rekla kolegica Borić, svjedoci smo ovih dana i novog, vrlo velikog vala
prijava za seksualno uznemiravanje, čak i nasilje na Sveučilištu u Zagrebu. Naravno da moramo najenergičnije se takvim pojavom suprotstaviti, svim svojim snagama priskočiti u pomoć žrtvama i krivce energično sankcionirati. To je posebno važno da učini prije svega Sveučilišna akademska zajednica. Na njoj je osobita odgovornost da zapravo odlučno pokaže svoje protivljenje i nultu stopu tolerancije prema takvim pojavama. I zaista primjerne i zaista energične reakcije vidjeli smo sasvim nedavno ovih dana i od strane dekanice Akademije dramskih umjetnosti i od dvojice naših kolega sa Veterinarskog fakulteta i sa Rudarsko-naftno-geološkog fakulteta, dvojica naših kolega koji su energično, ne samo kolegijalno, nego energično i građanski postupili stavši u obranu oštećenih kolega. S druge strane, upravo ovih dana svjedočimo da se na rektoratu, i to od strane samog rektora, događa nešto potpuno suprotno. Svjedoci smo činjenica da je rektor, dakle, sasvim nedavno, zataškao jedan takav primjer. Dakle, unatoč prijavi koja je bila potpisana od oštećene kolegice, koja je bila uredna urudžbina, unatoč takvoj prijavi nije poduzeo ništa, što više, zloupotrijebio svoju ovlast i kolegu koji je bio optužen za čin seksualno uznemiravanje nasilja, predložio je osobu Senatu Sveučilišta u Zagrebu, ne upozoravajući Senat o predmetu koji je krajnje ozbiljan. Osobno je predložio Senatu Sveučilišta u Zagrebu da se taj kolega izabere u najviše akademsko zvanje na Sveučilištu, zvanje profesora emeritusa.